Dobro vam jutro iz Prima salona na Jankomiru. Ovo je tek jedan od 59 Prima salona diljem Hrvatske, a sa mnom je jutros i Karla. Karla, dobro jutro. Dobro jutro. Karla je dio dizajn tima koji dizajnira Prima namještaj koji možete vidjeti u svim salonima, a ona će nam jutros otkriti po čemu se on ističe na tržištu. Posebnost našeg dizajna temelji se na tome da razvijamo programe namještaja za sve prostorije doma. Svi naši programi uvijek su usklađeni u istim bojama, materijalima i dekorima. Našim proizvodima želimo inspirirati sve posjetitelje naših salona kako bi mogli opremiti dom prema svojim željama i izraziti svoj stil. Stoga želimo da su sve naše kolekcije povezane kako bi si mogli i vizualizirati svoj idealan dom. Čemu prilikom opremanja poklanjamo najmanje vremena? Predsoblja su najčešće zanemarena prilikom opremanja i nisu posebno stilski oblikovana, jer pri njihovom opremanju fokus isključivo na funkcionalnosti. Mi nismo zaboravili važnost prvog dojma. U našim salonima kupci mogu pronaći rješenja za ulazne prostore svih dimenzija. Naši dizajneri za vas mogu projektirati ugradbene ormare točno po mjerama vašeg prostora, kako biste osigurali dovoljno prostora za odlaganje odjeće i cipela. A kako u Primi možemo opremiti predsoblje? Željeli smo dizajnom pokriti sve stilove, pa smo razvili programe u popularnom vintage stilu, modernom minimalističkom i naravno klasičnom. Svi su programi dostupni u više boja fronti korpusa i svi su modularni. Za svaki program osmislili smo brojne elemente koje možete kombinirati kako vam vaš prostor dopušta. Možete izabrati između ormara u više dimenzija s ogledalima ili bez, zidnih vješalica, ormarića za cipele i klupa za sjedenje. Koji program biste istaknuli? Ovo je predsoblje Liberta koje možete kombinirati od različitih elemenata i prilagoditi svom prostoru. Cijeli program Liberta osmišljen je u modernom minimalističkom stilu i u bogatoj paleti boja i dekora. Nudimo mogućnost da već na ulazu u interijer dočarate i odredite stil koji želite u ostatku interijera. Zatim u otvorenom prostoru koji povezuje kuhinju, blagovaonicu i dnevnu sobu možete također odabrati Liberta program i opremiti svoj dom u istom stilu i bojama. Na koje još detalje moramo pripaziti? Također, osim odabira odgovarajućih elemenata, u ulaznom prostoru ne smijete zaboraviti na dekoracije. Dekoracijama Coco Maison možete uljepšati ovaj prostor i postići još ugodniji prvi dojam. Za vaša predsoblja u Prima salonima možete odabrati tabureje različitih veličina i boja, te dvosjede i fotelje manjih dimenzija, ovisno o prostoru kojim raspolažete. S nama je i Amadea koja će nas ovoga puta izvijestiti o posebnim pogodnostima i uštedama u Primi. Amadea, još jedna primamljiva srijeda je pred nama. Što ste nam ovoga puta pripremili? Tako je, danas obilježavamo još jednu primamljivu srijedu u svim Prima salonima i na webshopu. Pripremili smo 40% uštede na naše tapecirane garniture te tapecirane i box spring krevete. Od sutra nas očekuje još jedna odlična akcija. O čemu je riječ? Od sutra nam kreće obiteljski tjedan u svim salonima i na webshopu. Pripremili smo 40% uštede na naše spavaće sobe, madrace i na sve što je potrebno za ugodan i kvalitetan san. Pozivamo vas sve do 22. veljače da nam se pridružite i iskoristite uštede za svoju spavaću sobu u Primi. Hvala Amadea, a vas, dragi gledatelji, pozivamo u sve Prima salone i webshop da iskoristite ponudu primamljive srijede na tapecirane garniture i tapecirane krevete.